Najveća nada svakog društva leži u obrazovanju mladih. Najveća nada svakog društva leži u obrazovanju mladih. Najveća nada svakog društva leži u obrazovanju mladih. O znanosti i obrazovanju. Pametna ploča. Poštovani slušatelji Radio Sljeme, na ovom aktualnom trenutku danas kada govorimo o školstvu, možda nam je u prvi plan zasluženo onda došlo i promišljanje o tome hoćemo li ponovno u školskom sustavu na C model nakon praznika koji su pred nama, barem kada se tiče grada Zagreba. Evo, o tome smo danas čuli na preskonferenciji Gradskog stožera civilne zaštite, no nekako mi se čini da u razgovoru o epidemiološkoj situaciji i slici u Hrvatskoj i školstvu zaboravljamo predškolski odgoj ili mu barem ne posvećujemo dovoljno vremena, pa ćemo tako u današnjoj emisiji Pametna ploča ipak progovoriti o našim jasličancima, vrtićancima, dakle o predškolskom odgoju s naglaskom dakako i na naš grad, ali ćemo oslikati situaciju u cijeloj Hrvatskoj jer dosta je pitanja, dosta je spornih i vrlo neobičnih situacija koje niti odgajatelji, a pretpostavljam niti roditelji, još manje djeca razumiju. Stoga mi je drago da je u našem studiju Radio Sljemena gospođa Martina Glasnović, voditeljica odjela za predškolski odgoj našeg resornog gradskog ureda. Dobar dan, dobrodošli gospođa Glasnović. Dobar dan, srdačan pozdrav vama i našim slušateljima. Idemo i do Rijeke. Katarina Turković-Gulin, udruga Sidro odgojitelji u zaštiti prava djeteta u vrtiću. Dobar dan i vama, dobrodošli. Dobar dan, lijepi pozdrav iz Rijeke, vama i slušateljima. Sunčane Rijeke, nadam se. Pa sunčano je danas i izuzetno toplo. Eto, gotovo da se uvodimo u ljeto, a što će biti na ljeto o tom potom, kada govorimo o ovoj epidemiološkoj slici, idemo mi oslikati aktualni trenutak. Gospođo Turković-Gulin, vi ste ispred udruge Sidro, dakle ne vi osobno, nego svi koji su uključeni u rad ove udruge. Javnosti zapravo poslali otvoreno pismo odgojitelja i to Ministarstvu znanosti i obrazovanja, Nacionalnom stožeru, Ministarstvu zdravstva i Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo. Jednom rečenicom ja bih ga nekako okarakterizirala nejednakim epidemiološkim mjerama, odnosno pristupu epidemiološkoj situaciji kada je riječ o školskom i o predškolskom sustavu. Pa što je ono što vas evo konstantno čitavo vrijeme, odnosno odgojitelje u Sidru, zapravo muči? Pa evo, dobro ste sve rekli, detektirali ste upravo taj problem. Okidač za ovo otvoreno pismo ovaj puta je bila izjava ministra, našeg resornog ministra Radovana Fuchsa 25. ožujka na konferenciji za medije, gdje je jasno ocrtao kako to izgleda u školama. Dakle, rad licem u lice u školama je ugroza opće situacije i na tome se ne može inzistirati. U redu, može, razumijemo. Međutim, istovremeno vrtići se nigdje, apsolutno nigdje, niti u jednom trenutku ne spominju. Mi smo svi svjesni da u našim odgojnim skupinama boravi 20, 30, 35 djece iz različitih obitelji. Dakle, to su članovi 30-ak različitih obitelji. Mi ne možemo održavati epidemiološke upute onako kako su one propisane. Dakle, prvenstveno mislimo na distancu, jer nekakva socijalna distanca apsolutno se ne može povezati sa odgojno-obrazovnim radom u predškolskoj ustanovi. I mi smo jednostavno na čudu kako provesti, kako zaštititi naše najmlađe, kako provoditi kvalitetan odgoj i obrazovanje u toj ranoj predškolskoj dobi i istovremeno poštivati ove mjere. Ogorčeni smo višestrukim zapostavljanjem, dakle, resornog ministarstva na svim razinama, ne samo vezano sad za epidemiološke mjere. Nekako je ova epidemija, odnosno pandemija, izvukla ispod tepiha cijeli niz problema, ali ovo je sada nekakva eskalacija problema. Naši ljudi, puno je ljudi u samoizolaciji. Ja vjerujem da će i gospođa Glasnović, prije svega pozdravljam ju i jako mi je drago da je danas ovdje, vjerujem da će ona znati kakva je situacija u vrtićima u Zagrebu, koliko je odgojitelja u samoizolaciji i izolaciji, koliko je skupina zatvoreno i koliko ljudi radi, dakle, duple smjene, prekovremeni rad. To vjerujem da će nam ona sve da, kako da ćemo to čuti, ali gospođo Turković-Gulin, imamo još jedan aspekt. Sada ste govorili kako provoditi mjere, odnosno zaštititi na kraju krajeva djecu, no idemo se vratiti ili reflektore malo usmjeriti kao odgojiteljima. Vi vrlo decidirano u vašem otvorenom pismu kažete zaposleni u vrtićima nisu prioritet ni po čemu, pa ni pri cijepljenju. Odgojitelji doista padaju s nogu, na izmaku su snaga, ali u vrtićima, evo kako ste vi rekli, niti riječi. Pa što je s tom određen, odnosno zašto nisu određeni prioriteti kada su, evo, i cijepljenje u pitanju, kada su odgojitelji u pitanju?
Pa gledajte, to nije pitanje za nas, za inicijativu Sidro, to je pitanje koje mi postavljamo resornom ministarstvu. Dobijate li ikakav odgovor ili je ovo otvoreno pismo zapravo rezultat šutnje? Ja moram reći da mi imamo fantastičnu suradnju sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja i da na sve naše upite dobijamo odgovore. O kvaliteti tih odgovora mogu prosuditi ljudi koji nas prate, dakle tu je preko 13.000 članova, doseg vidljivosti je preko 300.000 ljudi. Mi uvijek objavimo naše odgovore koje dobijemo. Uglavnom je to cijeli niz nekakvih formalnosti koje nama zapravo ne daju nikakve konkretne smjernice. Recimo kod cijepljenja mi nismo ti koji smo inzistirali da se napravi prioritet pri cijepljenju, ali je apsolutno neprihvatljivo ispustiti kategoriju odgojitelja dok istovremeno imate kao prioritet istaknutu kategoriju učitelja, nastavnika, profesora. Dakle, ili smo svi u odgoju i obrazovanju, svi u kontaktu sa djecom ili nismo. To je već jedna prva razlika. Dakle, nikoga nismo namjeravali prisiliti da se cijepi, ali omogućiti da se ljudi cijepe, to bi trebalo. A onda je odgovor strane, recimo to je epidemiologa, došao takav da zapravo svatko od nas ima svog liječnika obiteljske medicine, pa neka mi njemu kažemo da mi radimo u takvim uvjetima. To se tako ne radi. Onda će liječnici obiteljske medicine opet reći prevelika je odgovornost na nama. Teško nam je na taj način odlučivati. I sami ste rekli u našem razgovoru kada smo dogovarali vaše gostovanje da eto po svemu ovome o čemu govorimo Zagreb ipak se odvaja, odnosno ističe, odnosno za sada i epidemiološka slika je u Zagrebu daleko bolja, pa ćemo to iz prve ruke onda i saznati od gospođe Glasnović. Evo, možemo krenuti s tim brojevima nesretni brojevi koji svaki dan spominjemo, ali kakva je uistinu epidemiološka situacija u zagrebačkim vrtićima? Pa evo, ja bih se htjela prije svega zahvaliti našim ravnateljima, odgojno-obrazovnim radnicima, ostalim radnicima u dječjim vrtićima, roditeljima i obiteljima, jer su u konačnici uspjeli pronaći ravnotežu između potrebe za pridržavanjem nacionalnih smjernica o javnom zdravlju i uspostave sigurnog i poticajnog okruženja za djecu. I ova današnja naša emisija je jedan prostor i zahvaljujem vam na tome da pokažemo da inkluzivna suradnja i samo jasna komunikacija među dionicima i razmjena dobrih praksi može biti presudna za provedbu potrebnih mjera i adekvatnih odgovora na izazove. S time se suočavamo i nadograđujemo naše protokole kvalitetnom implementacijom nacionalnih smjernica, što je i dovelo do toga da mi danas u dječjim vrtićima grada Zagreba od 31.000 upisane djece imamo 26 djece za koje je potvrđeno da boluju od bolesti COVID-19. Kakva nam je situacija s odgojiteljima? Pa evo, nemamo razrađeno po djelatnicima, ali ukupno je 50 djelatnika. Dakle, i odgojitelja i ostalog osoblja, tako je. 50 osoblja, 50 osoba koji su ili odgojitelji ili pomoćno osoblje ili osoblje, dakle, u vrtićima i 25 djece, rekli ste od 31.000. Slika kojom bismo, mogli biti zadovoljni, bilo bi sjajno da je naravno nula i da uopće nemamo, ali recimo u domovima za starije nam je u Zagrebu također sjajna situacija, ako se ne varam samo jedan pozitivan je korisnik. Dakle, vraćamo se najmlađima, to je trebalo postići. Međutim, evo slušamo gospođu Turković-Gulin, žale li se i vama odgajatelji grada Zagreba, iako vi niste oni koji donose odluke da oni nisu svrstani u tu prioritetnu kategoriju kada je zaštita njihovog zdravlja u pitanju? Pa evo, Evo za Zagreb ih pitala pa ćemo se vratiti. Evo srdačan pozdrav i naše sugovornici iz Rijeke. Evo ono što je bitno naglasiti da kvaliteta rada ovisi o kvaliteti primjene i implementacije mjera. Također ulaganje u prevenciju je višestruka dobit. Samo na taj način kvalitetnom organizacijom rada, brzom reakcijom na potrebu zamjene. Ravnatelji nam svakodnevno, ukoliko je potreba za zamjenu, pošalju zahtjev i mi promptno odgovaramo na to i dokaz tome je i povjerenje roditelja, jer trenutno u dječjim vrtićima polaznost je oko 63%, što znači da i roditelji vjeruju u naš sustav, vjeruju u naše mjere. Imamo kvalitetnu komunikaciju. Je li to nekakav uobičajeni postotak i kada su recimo ne novo normalna, već normalna vremena? Pa evo u nekako, ajmo reći pod navodnicima normalnim vremenima je bilo oko 75%.
Gospođa Turković-Gulin, osvrćem se ponovno na vaše pismo u kojem, osim što ste citirali i ministra Fuchsa, citirali ste i ministra Božinovića još iz prosinca prošle godine, kada smo eto čuli da su djeca super širitelji zaraze. Tim više je razumljivo upravo ovo što na kraju krajeva zahtijevate, a ja bih voljela da artikuliramo i vaše zahtjeve. Kako vi vidite da u ovoj epidemiološkoj situaciji i odgajatelji, a samim time naravno i djeca i roditelji budu zadovoljni? Da. Ja bih se morala samo na trenutak vratiti na ove neke podatke koje je gospođa Glasnović iznijela i ja vjerujem da su to statistički gledano i točni podaci. Međutim, evo meni danas konstantno vrišti telefon, puni su nam inboxi, mailovi, odgojitelji grada Zagreba se javljaju. Zamjena nema, ne znam iz kojeg razloga naši odgojitelji u velikom postotku rade duple smjene. Dakle, dupla smjena, to znači da po tjedan dana odgojitelj radi od ujutro do popodne, praktički do zatvaranja vrtića. Ja vjerujem da to gospođa Glasnović zna, jer bi takvi sati trebali biti prikazani kao prekovremeni i ja vjerujem da se onda to i evidentira i da grad to plaća, jel tako? Dakle, sve te prekovremene sate. To znači da nama nedostaje zamjena i to je ono na što se odgojitelji grada Zagreba nama žale. Dakle, naša inicijativa je tu otvorena za sve gradove, ali s obzirom da grad Zagreb ima najveći broj predškolskih ustanova u Republici Hrvatskoj, kad pogledate nekakve postotke, vrlo često imamo upite upravo odgojitelja iz grada Zagreba. Dakle, činjenica je na da temu zamjena, kao što ste rekli. Dakle, zamjena nedostaje. Mi između sebe stalno slušamo informacije, poznajete li nekoga, zovite nekoga, treba nam netko, ovaj vrtićan. Evo, znači u našoj radnoj skupini ima 60 ljudi, jedan dobar postotak tih ljudi je iz Zagreba i oni su nekoliko posljednjih dana, tjedana doslovce u duplim smjenama od jutra do navečer, dakle do zatvaranja vrtića, jer se vrtić ne može pokriti. Pretpostavljam da su ti sati evidentirani i da to gospođa Glasnović zna, jer to onda gradski ured plaća kao prekovremeno. Druga stvar, postotak dolaznosti djece koju grad Zagreb, odnosno gradski ured za odgoj i obrazovanje vodi, prema mojim saznanjima, evo ja bih voljela da me gospođa Glasnović ispravi, ta dolaznost se mjeri u jako ranim jutarnjim satima, kada djeca još nisu došla u vrtiće i ta dolaznost nije ispravna. Mi sada imamo pune skupine i nemamo nikakvih najava da će popustiti pritisak na skupine. Dakle, djeca će i tijekom ovog perioda oko blagdana dolaziti u punom obimu. To nije 60%, to nije 40%, to nisu postoci koji su ispravni zato što se prerano i neadekvatno uzimaju podaci da bi se nekakva slika dolazi. Evo sad smo čuli oba argumenta, ali ćemo naravno dobiti i odgovor. Prije svega ono što zasigurno roditelje zanima, gospođo Glasnović, kada je riječ o zamjenama, onda su to stručne i kvalificirane zamjene. Tako je. U ovom trenutku, neovisno što moja sugovornica sada iznosi, možemo reći, i to mogu potvrditi i djelatnici u našim dječjim vrtićima, nemamo zaposlenu ni jednu nestručnu zamjenu. Znači, na svim mjestima odgojitelja rade nam stručne osobe. Radi li se uistinu puno prekovremeno? Imate li dovoljno takvog stručnog kadra koji može doći na zamjenu? Ono što mi imamo saznanja, znači za organizaciju rada u dječjim vrtićima nadležni su ravnatelji, imaju svoje satničare, oni bilježe svaki sat rada svih djelatnika i sukladno navedenom obračunu, a prema kolektivnom ugovoru dječji vrtići postupaju u takvim situacijama. A evo, mi smo sad prokomentirali i sa strane udruge Sidro ovu dolaznost koju smo evo sada rekli, dakle ovi podaci koji ste rekli temelje se i kako se mjere na kraju krajeva? Znači mi podatke dobivamo svakoga jutra do 9 sati, uračunavamo i taj postotak, možemo reći, djece što dođu nešto nakon 9 sati, moramo reći da svi roditelji rade od jutra od 8 i najkasnije u 9 počinju sa svojim radom, tako da velika većina, 95% djece dolazi do 9 sati, ali ono što bih voljela napomenuti da moramo biti sretni što je to takav postotak, jer to znači da su nam djeca zdrava, da su nam obitelji zdrave i da su djeca tamo gdje trebaju i biti i željno ih očekujemo svako jutro. Bilo bi sjajno kada bi vrtići mogli biti online, dakle, ali čuvanje online, odnosno odgajanje, da budem korektna, online zasigurno još nitko nije smislio. Ima, vjerujem, i pozitivnih primjera u kojima djeca koja ne mogu polaziti vrtić iz različitih razloga ipak imaju svoj kontakt s vrtićem. Pretpostavljam da je to jedna lijepa priča koja se evo može i širi se diljem
diljem Hrvatske, ali kako, gospođo Turković-Gulin, riješiti ovaj problem? S jedne strane, sasvim malenu djecu se ne testira, oprostite, dakle, s druge pak strane, zabilježeni su jasno slučajevi u kojima su u obiteljima pozitivne osobe ili roditelji primjerice rade od kuće. Evo i danas je i naš gradski stožer apostrofirao ka poslodavcima zamolbu da što više aktiviraju taj rad od kuće. Roditelji unatoč tome, naravno upravo zato da bi mogli u miru odraditi svoje radne zadatke, bilo da je riječ o online poslu ili nekoj drugoj vrsti posla od kuće, ipak dijete naravno dovedu u vrtić. Sad, što napraviti i kako u ovoj situaciji po vama, gospođo Turković-Gulin, riješiti ovu situaciju da imamo i odgajatelje koji su zaštićeni u smislu zdravstvene zaštite i naravno djecu koja su u potpunosti u vrtićima sigurna, a nisu, kako je evo i rekao ministar Božinović, super širitelji zaraze. Da, ja ću se baš vratiti upravo na to što je ministar Božinović rekao tamo negdje 18. prosinca na konferenciji za medije. On je rekao, a to se temelji dakle na određenim istraživanjima, da su djeca asimptomatski superširitelji zaraze. Mi ne volimo taj izraz koristiti, zaista ga ne volimo koristiti i to je na neki način etiketiranje naše djece. Mi smo tu zbog njih i apsolutno ih ne gledamo kao nekakvu ugrozu našega zdravlja, već razmišljamo i o tome da je zapravo i njihovo zdravlje izuzetno bitno. Naime, oni vrlo često prema zadnjim zdravstvenim istraživanjima nemaju simptome koje uobičajeno imaju odrasli. Prođe ta korona, prođe to sve skupa, nema temperature, nema ničega, neke male respiratorne smetnje su uobičajene u toj dobi vrlo česte, dakle nitko ne reagira. Vjerujem da će gospođa Glasnović znati za jedan od zagrebačkih vrtića koji je proveo testiranje apsolutno sve djece i pokazalo se 15 djece pozitivno, iako nisu imali simptome. Dakle, imamo i takve situacije. Ja isto do jučer nisam znala da to postoji, zato što smo nekako svi naučili nećemo dodatno testirati i nećemo stresirati djecu, nema potrebe. Evo, ja se ispričavam, idemo odmah čuti odgovor gospođe Glasnović. Da. Pa evo ono što mi moramo reći da mi ne možemo utjecati na privatan odnos i rast obitelji. Znači obitelji privatno komuniciraju, imaju nekakve svoje potrebe, također i djeca druže se u parkovima. Znači dječji vrtići kroz nekakve letke, kroz roditeljske sastanke putem Zooma, kroz kvalitetnu komunikaciju upozoravaju roditelje na primjereno ponašanje i na čuvanje zdravlja i van dječjeg vrtića. Međutim, što može učiniti odgajatelj ako evo čak i ima nekakva indirektno saznanja, primjerice druže se roditelje, pa je netko rekao gledajte doveli su djevojčicu ili svog dječaka, a znam pouzdano da su primjerice u samoizolaciji. Dakle, gdje je ta komunikacija sa epidemiolozima i kako se to automatski, da tako kažemo, spriječava u samim vrtićima? Tako je. Ono što je bitno za naglasiti da svaki dječji vrtić permanentno i svakodnevno komunicira sa svojim nadležnim epidemiologom i ukoliko postoji bilo kakva takva situacija koju ne bi znali točno ocijeniti u kojem smjeru bi trebala ići prevencija, isproblematiziraju je sa nadležnim epidemiologom i dobe jasne upute i čak i pisanim putem. Ja bih se samo nadovezala, ako smijem, slažem se potpuno, evo ovo je jako dobro rečeno, zaista se komunicira i svakog vrtića mi isto imamo povratnu informaciju da se doista komunicira sa epidemiološkom službom. Problem je što epidemiološke službe u različitim segmentima, u različitim situacijama različito reagiraju. Mi imamo konkretno, evo i u gradu Zagrebu, ja mogu čak i iščitati u kojem vrtiću, ali ne bih htjela iznositi takve podatke jer to onda nije korektno prema našim izvorima. Mi imamo situaciju da je školsko dijete u samoizolaciji pozitivno na COVID, a njegov mlađi brat ili sestra dolaze u vrtić neograničeno. To je nešto što je nepojmljivo. Ne možemo shvatiti kako se tako nešto može događati. Onda druga situacija. Mi imamo ravnatelje koji su uputili svoje djelatnike na testiranje zbog određenih simptoma ili sumnji zbog kontakata, nije važno. I ti ljudi rade, jer nema tko drugi raditi, rade u skupinama do trenutka dok nalaz ne stigne. Onog trenutka kad je nalaz stigao pozitivan, njima se čak prema epidemiolozima uračunava u samoizolaciju period kada su još radili. To je
To je nesuvislo, oprostite, ali to je nesuvislo. Sve smo razumjeli, ovo su pitanja, ja bih rekla, ipak za epidemiologe. Ovo su pitanja za epidemiologe, pa ćemo tu priču onda proširiti nekom drugom prilikom i u tome vrlo važnom smjeru. Ono što nas ovdje zanima je upravo ovo što je gospođa Glasnović rekla, na koji način se ostvaruje taj vrlo potreban svakodnevni kontakt s epidemiolozima da se ovakve situacije ne bi događale. Na kraju krajeva, evo ja razumijem i poštujem čuvanje izvora informacija gospođa Turković-Gulin, ali zahvaljujući dobroj suradnji, a kada je riječ o gradu Zagrebu, evo gospođo Glasnović, možemo li pozvati bilo roditelje, bilo odgajatelje koji su se obratili Sidru da se obrate i vama da se takve sporne situacije riješe? Apsolutno, grad Zagreb odgovara na svaki upit u najkraćem mogućem vremenu i bilo koja stranka koja postavi upit prema gradu dobit će kvalitetan odgovor. U ovoj situaciji, a dajemo informaciju i roditeljima zagrebačkih vrtićanaca, dosta novih objekata je izgrađeno, dakle nije se odustalo od planova, realizacija, evo to je ono što nas sve zanima, kakva je dakle realizacija i što je u stvari s onim problemom s kojim smo se mi u onim normalnim vremenima, a ne novo normalnima borili u gradu Zagrebu, a to su slobodna mjesta, mogućnost upisa ili upravo mogućnost upisa u željeni vrtić, odnosno onaj koji je najbliži ili nekako najviše na ruku roditeljima. Pa evo, možemo reći da je u tijeku i program prijelaza iz jednog dječjeg vrtića u drugi dječji vrtić sa 1.9. odnosno 1. rujna ove godine s početkom nove pedagoške godine. Evo, u ovom trenutku imamo nešto manje od 600 zahtjeva i svi će biti pozitivno riješeni i to je evo i na neki način pozitivno već nekoliko godina ocijenjeno i od naših roditelja. Naime, roditeljima se promijeni nekakva obiteljska situacija tijekom godine ili se presele ili... Pretpostavljam da je najveći dio tih zahtjeva iz centra grada koji je dosta pogođen potresom pa su nažalost trenutno mjesto stanovanja. Tako je, nažalost trenutno je, ali često i roditelji promijene posao pa im je bliže prebaciti dijete u vrtić koji neposredno djeluje na području gdje rade, tako da pratimo potrebe roditelja i sukladno tim potrebama i reagiramo. Imamo li slobodnih mjesta? Pa evo, prema trenutnim podacima imamo oko 1000 mjesta za djecu vrtićne dobi i oko 100-tinjak mjesta za djecu jaslične dobi, ali bih voljela naglasiti da je u zadnjih godinu dana, baš i u samom jeku epidemije covida, grad Zagreb otvorio 6 novih objekata sa preko 40 skupina, s čime smo otvorili mogućnost upisa nešto manje od 1000 nove djece. Eto, kakva je situacija, gospođa Turković-Gulin, kada govorimo o ovoj epidemiološkoj situaciji u vrtićima diljem Hrvatske, koliko zapravo to možemo nekako komparirati sa gradom Zagrebom? Pa u pravilu, onako kako slušamo o epidemiološkoj situaciji u pojedinoj regiji, to se sve preljeva i na vrtiće, dakle tu smo negdje. Trenutno je u Primorsko-goranskoj dosta teška situacija, nešto na jugu, Dalmatinska, odnosno Split, Zadar, tamo je dosta teško. Zagreb nas je malo zbunio danas i to je bio jedan od razloga zbog čega su nas ljudi izvali, vezano uz ove maske na otvorenom i nove epidemiološke mjere, pa su nam postavili pitanje. Ja bih voljela čuti da li se spremaju neke nove epidemiološke mjere i za vrtiće ili nastavljamo raditi u istom ovom ritmu kao da se ništa ne događa. Sad bih ja voljela biti netko iz nacionalnog stožera ko vam na to može odgovoriti, ali evo reći ću i vama i svim slušateljima, mi ćemo se naravno u programu Radio Sljemena baviti tim preporukama koje smo danas čuli s našeg Zagrebačkog stožera civilne zaštite. Koliko je do sada znano, gospodin Božinović je rekao da će tijekom dana razmotriti, jer naravno svaku odluku koja je stroža od one koju donosi nacionalni stožer, a žele ju donijeti lokalni stožer i mora potvrditi nacionalni stožer. Za sada, gospođo Glasnović, imamo li bilo kakvih saznanja vezanih uz promjene epidemioloških mjera u vrtićima? Ne, evo i mi kao i naša sugovornica i naši slušatelji pratimo i što bude objavljeno, toga ćemo se pridržavati i svaku mjeru ćemo prilagoditi kroz naše protokole i primijeniti i u dječjim vrtićima. Ono što moramo naglasiti da je ulaganje u prevenciju višestruka dobit. Ja bih sada i konkretno o maskama, koliko zapravo bi maske i bile na neki način, neću reći djelotvorne, ali stvarno zaštita kada je riječ o jednoj skupini mališana i odgajatelju kod njih. Evo kakva su iskustva, gospođa Turković-Gulin, što su rekli odgajatelji kad su se donosile te mjere?
Dakle, ovako, ono što smo mi pisali kao otvoreno pismo upravo vezano za upute koje je izdalo Hrvatski zavod za javno zdravstvo, tamo negdje u svibnju prošle godine, te su upute neprovedive. Prije svega maska kao nekakva zaštita nije pedagoški prihvatljiva, pogotovo u nekakvom mlađem uzrastu gdje radimo sa djecom jasličke dobi, to jednostavno nije prihvatljivo. Oni gledaju naše izraze lica, tako komuniciramo s njima. Ta jedna bliskost ne može biti skrivena iza maske, to je izuzetno teško i nije dobro za dijete. Dakle, te maske su nužno zlo. Što se tiče kontakata, mi stalno zaboravljamo, tu su djeca koja su, kažem, dobi od godinu do polaska u školu, ajde još sa ovima starijima ćemo nekako postići da određene stvari malo bolje funkcioniraju, ali djeca do 3. 4. godine vrlo teško je pratiti te upute, odnosno provesti ih. Mi smo tada već rekli da su one neprovedive, pedagoški neprihvatljive, tjeraju nas zapravo da govorimo li o nekakvim didaktičkim materijalima, to je sve maknuto, to je sve na neki način uskraćeno toj djeci, razne istraživačke aktivnosti, sve ono što zapravo odgoj i obrazovanje u toj dobi je u vrtiću, to je sada smanjeno na jedan minimum zadovoljavanja potreba onih osnovnih. To nije dobro, ali u situaciji smo u kakvoj jesmo i neke stvari su nam jasne, ne možemo drugačije. Zato kažem, kad govorimo o maskama, evo žali nam se i odgojitelji grada Zagreba da maske dolaze, pa da ne dolaze, da ih ima, pa da ih nema. Ja sad ne bih tu rekla da je nešto kriv Gradski ured za odgoj i obrazovanje, ja bih samo postavila pitanje može li se nešto učiniti da tih maske i rukavica doista bude dovoljno. Evo, jesu li osigurane, gospođo Glasnovića, u Zagrebačkim vrtićima? Apsolutno jesu. Grad Zagreb kroz centraliziranu nabavu nabavlja maske, dezinfekcijski materijal, apsolutno sve što je potrebno kako bi prevencija COVID-19 bila što učinkovitija, kako za škole, tako i za dječje vrtiće. Tako da, evo, mogu se svi djelatnici obratiti svojim ravnateljima i ukoliko bi bilo kakav problem mogu nam se obratiti. Ručice se peru redovito, igračke se peru redovito. Tako je, kroz protokole. Materijal. Evo, svaki dječji vrtić je i objavio protokol djelovanja u ovoj našoj, nažalost, epidemiji koja traje već godinu dana i apsolutno se toga pridržavaju. Svakodnevno se peru igračke, one igračke koje bi mogli biti prenositelji zaraze su maknute, koriste se druga vrsta didaktike, tako da prilagođavamo se svakodnevno i jedino na taj način možemo prevencijom i prilagodbom spriječiti da širenje bude veće. Gospođa Turković-Gulin, ostavljam vam završne riječi. Pretpostavljam da nas u resornom ministarstvu ponekad slušaju, pa ako imamo sreće onda nas slušaju i sada. Vjerujem da ih ova tema zanima. Evo, što poručiti i ministru Fuchsu, a što poručiti naravno i nacionalnom stožeru koji i odlučuje o tome na koji način će se i koje mjere provoditi u našim odgojnim ustanovama, pa tako i u predškolskom odgoju. Pa evo, hvala vam da ovu završnu mogu ovako složiti. Naime, ono što smo mi u otvorenom pismu i tražili, što je nekakav naš zahtjev, je da doista svi sjednemo zajedno za stol. Dakle, da sjednu ljudi iz prakse, da svakako sjednu epidemiolozi, da sjednu predstavnici pedijatara koji nažalost ne vide djecu, nego ispričnice daju isključivo putem mailova ili uglavnom putem mailova dok se stvar ne zakomplicira. Dakle, mi moramo svi zajedno sjesti za stol, moramo staviti karte na stol i naći rješenje da ispravno odgovorimo na ovu epidemiju, jer ovo što sada imamo nažalost nije dovoljno. Ja se veselim ovom podatku s početka kada su zagrebački vrtići u pitanju. Od 31.000 djece trenutno imamo 25 pozitivnih. Jasna mi je situacija koju smo i danas oslikali. Jasna mi je situacija koju ste oslikali, tim više što su i asimptomatski i da svi se slažemo da nažalost ne možemo biti sigurni da je to i pravi broj. Ne testiramo, nije točna brojka, zaista nije točna brojka zato što ne testiramo uopće nekako nije dobro uopće niti govoriti o tome. Ja razumijem gospođu Glasnović, ali nije dobro niti postavljati stvari na takav način. Jasno, ali imamo detektirane, odnosno onih koji su sigurno potvrđeni 25. Koliko ih je uistinu, to je teško. Zato smo i ovu emisiju danas i napravili, jer evo pokušavamo oslikati u kakvoj situaciji su odgojitelji i naravno za kraj apeliramo na roditelje. Mislim da je to najvažnije, jer upravo izlažući i drugu djecu i naravno odgajatelje i sve one vrijedne ljude koji rade u vrtićima i odgajaju i čuvaju i odgajaju našu djecu, našim neodgovornim
neodgovornim ponašanjem, to je ono što je najgore, a možemo samo apelirati, ništa više od toga, tu nema niti sankcija. Ja vjerujem da evo i nakon ovakvih razgovora ćemo im dati da malo razmisle, da se neće događati situacije u kojima imamo obitelji kojima su izrečene mjere samoizolacija, da se unatoč tome djeca dovode u vrtić i slično. Evo, nadam se da će se snaći, a mi ćemo jasno pratiti i veselim se budućoj boljoj komunikaciji resornog ministarstva i svih dionika koje ste spomenuli, gospođa Turković-Gulin. Da, ako smijem izvolite. samo još jednu kratku rečenicu, dakle, sve ovo što mi govorimo nije protiv naših roditelja, nije nikakav poziv da djecu ne dovode u vrtić, dakle nije nikakvo dizanje panike, ovo je samo poziv na suradnju. Mi sa našim partnerima u odgoju i obrazovanju djece predškolske dobi moramo imati komunikaciju, moraju biti iskreni prema nama i jedino tako možemo jedni drugima pomoći. Vjerujem, gospođo Glasnović, da potpisujete izjavu. Apsolutno, ja moram pohvaliti, kao što sam i na početku naše emisije, dali ste mi priliku, zahvaljujem tome, pohvalila ravnatelje, odgojno-obrazovne djelatnike, ali i roditelje. Zbiljam komuniciraju, pitaju, naravno da uvijek, kao i u svakom društvu, postoji jedan onaj mali dio koji nisu u potpunosti odgovorni, ali moram reći da su naši roditelji, evo, zbiljam odgovorni i da pitaju i da pokušaju pomoći i sa svojih strana. Moramo prihvatiti da živimo u jednom izazovnom razdoblju i da moramo biti tu na pomoć jedni drugima. A kako nego jasnom komunikacijom. Eto, uloga medija pa i Radio Sljemena u ovom konkretnom slučaju vjerojatno je također jako važna, pa ćemo ju mi s radošću ispunjavati i nadalje. Veselim se ovakvoj suradnji, konstruktivnom dijalogu. Sa nama iz Rijeke bila je Katarina Turković-Gulin ispred udruge Sidro, odgojitelji u zaštiti prava djeteta u vrtiću, i naša zagrebačka voditeljica odjela za predškolski odgoj Ureda za obrazovanje, gospođa Martina Glasnović. Hvala vam lijepa na dolasku i evo, pratit ćemo razvoj situacije. Svatko je dobio na neki način svoju zadaću koju eto ispunjavamo u ovom novonormalnom vremenu. Nadajmo se da će nam statistike biti sve bolje i bolje, a što se maski na otvorenom i sličnih pitanja tiče, naravno da će se program Radio Sljemena baviti i tom situacijom koja nam je potpuno nova od evo današnje presice Gradskog stožera civilne zaštite. Hvala vam lijepa. Hvala i vama na pozivu. Hvala vama. Lijepi pozdrav. Radio Sljeme.